slušatelji i gledatelji, ja sam Sanja Rabuzin-Pavić. U Oporbenom zarezu danas nam je gost predsjednik stranke Demokrati Mirando Mrsić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Sutra je svečana inauguracija izabranog predsjednika Zorana Milanovića, kojem ste i vi dali njegovu odluku da ta inauguracija bude skromna u uredu predsjednika na Pantovčaku, a ne kao do sada na Trgu Svetoga Marka. U prvom redu drago mi je da čak prije 2 godine u jednom intervjuu, u jednom dnevnom listu sam ja istakao mogućnost da Zoran Milanović bude predsjednik Republike Hrvatske i tada sam vrlo jasno rekao da on, za razliku od drugih kandidata mogućih na tom lijevom centru, izaziva emociju kod građana i da građani će glasati za njega. Eto, moja se ta prognoza ostvarila, Milanović je Republike Hrvatske i ova inauguracija samo je nastavak onog stila i one politike koju je najavio u svojim govorima i nakon prvog kruga, a posebno nakon drugog kruga. Ne treba nam velika pompa na Markovu trgu, može se to i jednostavnije, a posebno u skladu sa time koje su ovlasti predsjednika države, one su puno manje nego što građani misle. Zorana Milanovića uz SDP poduprlo je još 12 stranaka, među njima i vaša stranka Demokrati. Je li to recept kako bi trebalo izaći na parlamentarne izbore? Pa to je recept kako bi se trebalo udružiti na tom lijevom centru i stvoriti jednu vrlo jaku snagu koja će smijeniti HDZ sa vlasti, ali ujedno i snaga koja će napraviti promjene u Hrvatskoj, jer očito da ovako više ne možemo. To je i bilo vrlo jasno i kada smo podržali Zorana Milanovića i ta podrška je rezultirala njegovim dolaskom na Pantovčak, tako da sam ja od početka govorio i nastojao kolege uvjeriti u to da je dobro da sjednemo za stol, da suspregnemo vlastita ega, da ne govorimo ko može s kim, nego da govorimo o tome koji nam je cilj, šta hoćemo napraviti, a cilj je maknuti ovaj korumpirani HDZ sa vlasti i napraviti jednu vladu koja će provesti reforme, ne samo misliti o reformama, nego provesti reforme u Hrvatskoj, u prvom redu reformu teritorijalnog preustroja, jer naš teritorijalni ustroj je izvor korupcije i vidi se to ovih dana, vidi se i u prošlosti. Također nam je potrebno napraviti preustroj i novi način kako ćemo birati saborske zastupnike. Moja stranka Demokrati i ja osobno se zalažemo da smanjimo broj saborskih zastupnika na 101 i da on 75% se bira direktno. To znači da ćete vi znati točno koji je vaš saborski zastupnik i to će spriječiti i ove bjegove žetončića iz jedne stranke u drugu, a 20% bi se biralo sa stranačke liste koja bi, dakle, bila bi izborna jedinica cijela Hrvatska. I to je jedan od načina kako će se treba boriti protiv korupcije u Hrvatskoj, a ne samo deklarativno reći mi ćemo sada krenuti u borbu, ali treba vrlo jasno reći kako i na koji način. Pravosuđe je problem, pravosuđu treba napraviti oštre rezove, u pravosuđu ne treba biti sudaca koji tamo ne zaslužuju i ono što se stranka Demokrati zalaže je veći i jači građanski nadzor nad državnim službenim vijećem. Sve da biste to uspjeli, bili u poziciji da to možete provesti, naravno trebate dobiti većinu na izborima. Rekli ste, zalažete se za široku koaliciju, međutim iz vaše bivše stranke SDP-a dobili ste poruku da na vas ne računaju u predizbornoj koaliciji. Pa to je jedan iran razgovora, vjerujem će kolege u SDP-u jednog dana objasniti taj stav. Ono što se ja osobno zalažem i stranka Demokrati je okupljanje na tom centru i SDP je propustio jedan politički trenutak gdje se treba staviti na čelo i biti lokomotiva promjena u Hrvatskoj, a onda iza sebe posložiti vagone i vući te promjene naprijed. Oni su se odlučili na, što oni to kažu, točkastu koaliciju, a to znači da u pojedinim izbornim jedinicama pojedinim kolegama iz drugih stranaka ponude mjesto na listi koje je izgledno za ući u Sabor, ali im ne nude koaliciju. Dakle, koalicija ostaje SDP, HSU i HSS. Ta koalicija, ja bih je nazvao ako doktorski varičela koalicija, jednostavno nema šansi da napravi ono što treba napraviti, a to je da omogući formiranje
lijeve građanske progresivne vlade koja će smijeniti HDZ sa vlasti i koja će ujedno napraviti promjene koje su nužne, a to znači da Hrvatsku odvede drugim smjerom. Zašto ste vi SDP-u neprihvatljivi kao njihov bivši član? Pa to morate pitati njih. Ja sam još i ostao u dobrim odnosima sa ljudima iz SDP-a, to je stranka u kojoj sam ja bio 20 godina i stranka koja, evo, žao mi je što propušta trenutak koji je sličan trenutku 2000. kada je također Ivica Račan shvatio da je potrebno okupiti sve progresivne snage i smijeniti HDZ sa vlasti i dovesti Hrvatsku. Tada je krenuo de facto naš ulazak u Europsku uniju. Ukoliko se ne bude izlazilo u jednom bloku, dakle te točkaste koalicije, okupljali se Varičela, da. Okupljali se koalicija građanskog lijevog centra. Hoće li to biti odgovor da uz ovu što nudi SDP, da se okupe i stranke s kojima očito SDP ne misli koalirati? Ja se osobno, a i Stranka Demokratije, zalaže za time da se sjednemo svi za stol i da probamo dogovoriti zajednički nastup na parlamentarnim izborima, da definiramo zajednički cilj, a cilj je vrlo jasan, ja ću ga opet ponoviti, smijeniti ovu korumpiranu HDZ-ovu vlast i dovesti do toga da Hrvatska se pokrene u drugom pravcu nego što je sada. Razgovori su već daleko odmakli, razgovara se sa svima iz tog područja, dakle centar lijevo. Ja tu vidim pored partnera koji su bili u Amsterdamskoj koaliciji, dakle Glasa, IDS-a, Laburista, PGS-a, tu vidim i novu politiku od Vlahe Orepića, Start, Dalije Orešković, vidim i neke nezavisne političare kao što recimo Renato Petek u Zagrebu. Ja se nadam da će se tu pridružiti i ostale stranke poput Stranke Pametno i svi oni koji misle da mogu neke stvari napraviti u Hrvatskoj. Ja opet poručujem, ako dobijete 2% glasova, ti glasovi će otići jednoj od velikih stranaka, niti jedna od tih velikih stranaka neće moći formirati sama vladu i tražit će svoje koalicijske partnere. A ako se udružimo, onda tih 2% zajedno sa ostalim postocima može dovesti do toga da taj blok u Saboru čini jedan značajni broj saborskih zastupnika koji će onda biti ona snaga za promjene koje će mijenjati Hrvatsku i hrvatsko društvo. U slučaju dobrog izbornog rezultata i situacije da budete u poziciji da slažete primjerice vlast sa Davorom Bernardićem, može li on biti kandidat za premijera? Pa građani vrlo jasno ne vide u Davoru Bernardiću premijera i to je problem koji SDP ima. Kako će ga to riješiti u SDP-u, to u ovom trenutku ne znam, jer ne vidim ni da se oko njega okružuje sa jakim ljudima u kojima građani vjeruju da mogu napraviti promjene. Kada dođe to vrijeme o razgovoru o tome, o formiranju vlade, tada ćemo razgovarati. Jesu li probni baloni nagađanja o Biljani Borzan kao kandidatkinji? Pa to su probni baloni, ali je to isto tako poruka Davoru Bernardiću i vodstvu SDP-a da jako razmisle o načinu vođenja kampanje, jer će s druge strane, ako Plenković pobjedi u HDZ-u, imati Plenkovića i sraz između Bernardića i Plenkovića neće biti dobar za Bernardića. Kakav rezultat izbora očekujete u HDZ-u? Pa niti jedan nije dobar, jer jednostavno HDZ ne može promijeniti svoju čudu. Oni očito su isto rade, bez obzira bio na čelu Franjo Tuđman ili bio Ivo Sanader ili sada evo Andrej Plenković. Jednostavno taj način rukovođenja državom gdje jednostavno HDZ misli država to smo mi i možemo raditi što hoćemo. Evo zadnji primjer ove načelnice iz Lovreća koji jasno pokazuje stil i način vladanja HDZ-a. Očito Andrej Plenković je samo jedan celofan prema Europi da pokaže da, da se ali HDZ promijenio. Ali on najavljuje sada stroži obračun s korupcijom. Pa ne možete obračunavati se sa korupcijom ako vam je korupcija u stranci, to je stranka koja promovira korupciju
i zato se recimo zalažemo za to da idemo u teritorijalni preustroj Hrvatske, da smanjimo broj županija, općina i gradova, jer su to mjesta izvori korupcije, vidimo zadnje primjere u medijima. Evo, bude li pobjedio u HDZ-u ovaj tim za promjene, može li HDZ koalirati s desnicom u tom slučaju? Pa ja gledajući taj tim za promjene i gledajući njihov program, oni se vraćaju samo u prošlost i vraćaju se na to kako je bilo u vrijeme Franje Tuđmana. Znamo kako je bilo u vrijeme Franje Tuđmana, sjećamo se kad smo trebali ići prema Europskoj uniji, tad je jasno rečeno da ćemo radije jesti travu nego se pridružiti Europskoj uniji. Da smo se tada pridružili, vjerojatno bi bili u puno boljoj situaciji nego sada. I taj povratak u prošlost jednostavno je obilježje njihovog načina razmišljanja. Tu nema ništa progresivno, ne vidi se ništa što bi Hrvatska, kako bi Hrvatska trebala izgledati, ali se jasno vidi da bi očito se nastavilo sa istim načinom rukovođenja i sa istim načinom iskorištavanja Hrvatske i baš zbog tog načina kako HDZ iskorištava državu za svoje osobne potrebe je i razlog zašto nam mladi ljudi bježe iz Hrvatske. Hoće li se desnica uspjeti okupiti oko Miroslava Škore? Pa Miroslav Škoro postaje jedan od važnijih političkih elemenata na političkoj sceni. Pitanje je kako će se stvari završiti i koliko je i tu snage da se suspregnu vlastita ega i da se desnica dogovori. Vidim da tu postoji određeni već tenzije, trzavice ko će biti na čelu, ali je jasno da Miroslav Škoro može biti i jedan element koji će povezati te stranke. Ono što ja isto tako evo i sada vrlo jasno kažem da brana dolasku Miroslava Škore i ekipe oko njega koja je jedna crna desnica i povratak Hrvatske u olovna vremena je okupljanje na tom lijevom centru, jer ako se mi ne okupimo na tom lijevom centru, dio glasača koji bi glasao za nas neće glasati, nego će možda čak glasati za Miroslava Škoru. I to je nešto što i kolege iz SDP-a bi trebali shvatiti, a ne ići na ovaj način kao što idu, a to znači razbijanje tog trećeg bloka. U Saboru je za ovaj tjedan planirano glasovanje koje će pokazati stabilnost vladajuće koalicije, dakle hoće li izbori biti odmah ili će izbori biti na jesen kako su planirani. Naime, nakon što je HDZ srušio izmjene Zagrebačkog GUP-a, postavilo se pitanje hoće li vladajuća koalicija u Saboru na nacionalnoj razini ostati stabilna, budući da Milan Bandić nije uspio progurati svoj GUP u Zagrebačkoj skupštini. Kakva je vaša prognoza? Ostaće stabilno, veze su vrlo čvrste. I tu kad govorimo o GUP-u, nažalost je oporba dobila Pirovu pobjedu jer GUP se srušio, ali GUP je ostao tamo gdje je. De facto je Plenković dobio 3 mjeseca mira, a Bandić je dobio očito slobodne ruke da zajedno s HDZ-om isplanira kako će taj GUP biti u 5. mjesecu, tada on ima mogućnost da ponovno GUP dođe na sjednicu Skupštine grada, a veze u Saboru su vrlo čvrste i ovo je bio samo jedan time out da se te veze potvrde i već ta trgovačka većina zajedno sa Šetončićima će nastaviti dalje do parlamentarnih izbora koji će vjerojatno biti negdje u 9. mjesecu ili 10. Je li prijetio zapravo Bandić praznom puškom? Naime, kontrolira li on uopće svoj klub, posebice zastupnika koje i sam posprdno zove Žetončići? Pa ne, dakle oni imaju svoj interes koji nije uvijek interes Milana Bandića. Vidjelo se i kod pokušaja rušenja ministrice Divjak gdje je Bandić krenuo vrlo oštro, onda se naglo povukao jer očito da su mu ljudi koji su bili u klubu... Da, on je prvi zapravo predlagao rušenje ministrice, ali u tome naravno nije dobio potporu oporbe. Tako je i očito da ljudi koji su u njegovom klubu imaju vlastite interese i pitanje koliko su to interesi Milana Bandića, a u principu su to interesi HDZ-a i to je nešto što nažalost ne bi trebalo biti i zato smo mi u našem programu Demokrata vrlo jasno rekli da saborske zastupnike 75% njih treba birati direktno građani. Ja sam pitao kolege iz Irske koji imaju sličan model koliko se u vama u vašoj parlamentarnoj povijesti desilo da su vam u sred zasjedanja prešli na drugu stranu. Kaže, postalo je 3
zastupnika u parlamentu, to su napravili i više nikad se nisu vratili natrag, ne u parlament, nego niti na političku scenu, jer ga i građani nisu htjeli. I to je, dakle, brana nastajanju žetončića, dakle, drugačiji izborni sustav, koji nije po volji, jasno, velikim strankama, jer njima je ipak bolje da se ide na ovaj način, jer imaju zbog Donta veću mogućnost da dobiju više zastupnika nego što dobiju glasova građana. Rekli ste da borba protiv korupcije zapravo počinje na izborima. Jeste li pri tome upravo i na to mislili? Borba protiv korupcije počinje na izborima i borba protiv korupcije je nešto što građani očekuju od nas i građani će dati povjerenje onima koji imaju stvarno želju da se krene u obračun sa korupcijom na svim razinama, jer ona pomalo je postala i sistemska, dakle ljudi očekuju da svugdje gdje nešto trebaju dobiti moraju nešto dati. I to je nešto što rastače hrvatsko društvo. Ako Hrvatska hoće ići naprijed, onda mora napraviti zaokret. Program Dalije Orešković je vrlo jasan i recimo to je put na kojem bi trebalo krenuti. Političari naravno moraju svojim primjerom pokazati koliko su protiv korupcije. Dopunjavate li vi redovno svoju imovinsku karticu? Da, svaku promjenu koja se desi, jasno da vam je to dužnost da to napravite i da budete tamo vrlo jasni i transparentni. Očito neki kolege su mislili da se neke stvari mogu staviti ispod tepiha, ali u današnje vrijeme digitalizacije sve je jasno i sve je vidljivo, pa očito da se i tu su neki trendovi, jer su neki već počeli vrlo brzo popunjavati svoje imovinske kartice. Moja je popunjena mislim da sam zadnji put ažurirao negdje u 12. ili 11. mjesecu. Koji je uopće motiv da se navede značajno smanjena vrijednost nekretnine, za koju je vrlo jednostavno kada se zna kolika je kvadratura, otprilike koliko vrijedi? Ali je pitanje otkud izvor sredstava za kupovinu te nekretnine ili pokretnine, kada imate jasno izvor sredstava otkud ste to kupili, otkud ste to dobili, da li ste dobili nasljedstvo ili na neki drugi način, onda je vrlo lako ispuniti imovinsku karticu, ali ako je problem nesrazmjer između imovine i vaših prihoda ili načina kako ste to stekli, onda očito se pribjegava tomu umanjivanju te vrijednosti. Tu opet je problem koji je HDZ napravio, on je recimo ukinuo porezni USKOK. Porezni USKOK je trebao raditi upravo to, da jednostavno vidi koja je razlika između Porezna uprava po vama ne radi dobro svoj posao. Porezna uprava očito da ne radi dobro svoj posao, jer da radi svoj posao dobro, onda se ne bi dešavalo ovo što se dešavalo sada. Zbog imovinske kartice Milana Kujundžića dobili smo novoga ministra zdravstva, to je Vili Beroš. Što on može učiniti do kraja mandata? On ne može napraviti sustava. Da, on ne može napraviti ništa, on je dakle jedan PR zdravstveni ministar, sličan mom kolegi Rajku Ostojiću koji isto 2 godine izgubio u PR-u, okolo će vjerojatno držati konferencije, otvarati pojedina gradilišta, radilišta, ali u ovih 6 mjeseci se od njega ne očekuje da pokrene niti jednu bitnu reformu. Ono što je najbitnije je reforma bolničkog sustava. Mi u ovom trenutku imamo 9 milijardi kuna minusa u zdravstvenom sustavu. To niko nije zadovoljan, niti pacijenti, niti ljudi koji rade, niti država, jer mi de facto u ovom trenutku u zdravstveni sustav ulijevamo 30 milijardi. Ministar Beroš ima proračun za zdravstvo najveći u povijesti Hrvatske, a svi su nezadovoljni s time. Razlog je očito da nije sustav posložen onako kao što je, curi nam na sve strane, kupujemo najskuplje lijekove umjesto da centraliziramo nabavu, da u bolnicama umjesto ravnatelja stavimo ekonomiste, menadžere koji će posložiti rad bolnice i organizirati rad u bolnicama, a opet s druge strane imamo velika dostignuća te medicine, imamo ljude koji rade svoj posao, osiguravamo zavidnu razinu zdravstvene zaštite i to je ta dihotomija između sustava. Imamo ovdje nešto što je na razini Europe, a ovdje s druge strane imamo gubitke, ali to se može pomiriti, treba samo biti odlučan da se te stvari naprave. Taj treći blok i program tog trećeg bloka bit će baš usmjeren prema tome da kaže što ćemo mijenjati i na koji način ćemo to mijenjati. Pa i po cijenu da izgubimo sljedeće izbore. Osiguranici se zapravo boje da se zdravstvo potiho u potpunosti privatizira. Postoji li realno ta opasnost? Pa ministar Beroš u jednoj svojoj izjavi odmah na početku mandata je rekao da
on racionalizaciju, reformu sustava vidi u tome da se napravi jedan miks između javnog i privatnog. Nažalost, to onda vodi ka privatizaciji i amerikanizaciji zdravstvenog sustava u Hrvatskoj, što znači da onaj koji ima novaca će se liječiti, a onaj koji nema novaca će ostati doma i tu imamo i onaj problem i etički, ako imamo dostupnu metodu koja nekome pruža izlječenje, a on nema novaca, onda gdje smo? Da smo na razini Amerike i stav demokrata je vrlo jasan, a to je da treba potpuno razdvojiti zdravstvo javno od privatnog, onaj koji radi u javnome ne može raditi u privatnom i da ta dva sustava treba potpuno razdvojiti. Naš stav je također u demokratima da bolnice sve koje jesu u Hrvatskoj trebaju postati državne, a ne da imamo županijske bolnice gdje jedna županija ne može ništa, država sve odlučuje i da treba racionalizirati broj bolnica, da treba vidjeti ko šta radi, gdje radi, kako radi i da iz bolnica također odstranimo cijeli dio onih uhljeba gdje su županije i ravnatelji uvalili u sustav koji nije direktno vezan uz liječenje bolesnika. Što sa primarnom zdravstvenom zaštitom? Primarna zdravstvena zaštita bi trebala biti brana velikom pritisku na bolnički sustav. Ona to ne radi, najjednostavnije je napisati uputnicu i poslati dalje, ali razlog tome što ljudi koji rade u primarnoj zdravstvenoj zaštiti nisu ni motivirani da to naprave. Najlakše je pacijenta poslati od sebe. Jedan od prijedloga koji smo mi jasno komunicirali u Saboru kao stranka je da treba izjednačiti liječnike u plaći, liječnike domova zdravlja i koncesionare. To je način kako ćemo onda i podići razinu domova zdravlja i domovi zdravlja trebaju postati okosnica zdravstvene zaštite na pojedinom području. Nismo mi to izmislili, to su Slovenci već krenuli, jer kada izjednačite plaće liječnika u domovima zdravlja i liječnika koncesionara, onda nema tog pritiska da se ide u koncesiju, jer se tamo ide samo zato što ćete imati ovdje 15.000 kuna ili 20 plaću, a ako ste u domu zdravlja ćete imati upola manje. Sada je li uspio Zakon o zdravstvenoj zaštiti, je li se provodi ovaj dio koji je omogućavao zapravo većini liječnika da uđu u koncesiju ukoliko su to htjeli? Ono što smo upozoravali ministra Kujundžića više puta da mu je zakon koji je donio neprovediv se sada vidi, jednostavno nije imao hrabrosti da razdvoji javno od privatnog, ali nije imao ni hrabrosti da ode potpuno u privatizaciju primarne zdravstvene zaštite i on se de facto ne provodi jer jednostavno vlasnici, odnosno županije koje su vlasnici domova zdravlja ne žele raditi to što je. Dakle, ono što smo mi predlagali i onda i sada, izjednačite plaće jednih i drugih i nećete imati pritisak da se ide u koncesije. Vladu prozivate i da nije napravila reformu održivosti mirovinskog sustava. Što tu treba i što se može brzo učiniti? Pa mirovinski sustav je bremenit problemima. Promjene u mirovinskom sustavu ne možete napraviti sada pa ćete vidjeti rezultat odmah. Treba planirati što će se desiti za 10 ili 15 godina. Kada je vlada nesmotreno krenula u izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju koji je donesen 2014. godine, upozoravali smo da to ne radi. Ono što je trebala napraviti je nastaviti ono gdje smo mi stali 2015. godine, a to je nastaviti sa razdvajanjem braniteljskih i od radničkih mirovina, sustav potpuno očistiti od mirovina po posebnim propisima i krenuti ka sređivanju problema u prvom mirovinskom stupu, a to je obiteljska mirovina, to je ovo pitanje nacionalne naknade, ja ne bih rekao nacionalne mirovine, nacionalna mirovina, dakle za one koji nisu radili, to je ovo što sada vlada najavljuje. Što sada vlada, što je čisti PR, oni to jednostavno ne mogu donijeti do tada, pogotovo što ministar Aladrović i ekipa oko njega ne sagledavaju sve probleme nacionalne mirovine. Jedan od problema je da Mirovinski zavod nema evidenciju koliko ljudi ima mirovinu izvana, a nema staža u Hrvatskoj, ili ima staža manje od 15 godina. Neki primaju i visoke mirovine i šta, mi ćemo im sada dati nacionalnu mirovinu iz inozemstva primaju mirovinu visoku, a mi nemamo
podataka da je oni imaju, za neke zemlje imamo, a za većinu nemamo i šta onda? Drugi problem je da zakon mora biti u skladu sa Obiteljskim zakonom koji vrlo jasno kaže da djeca se moraju brinuti o svojim roditeljima. Šta ako vi nemate staža, ali imate sina i kćer koji imaju apartmane koji iznajmljuju, a po Obiteljskom zakonu se moraju brinuti o vama. I treći problem koji ja tu vidim je i problem da šaljemo jednu lošu poruku ljudima da zašto bih ja radio, izdvajao za mirovinski sustav kad će mi država ionako dati mirovinu kada dođemo u određenu životnu dob. I ovo je sad samo PR koji je bitan jer idu izbori pa se kreću, to je vidim da se sad kreću i u obiteljsku mirovinu, ništa toga neće se stići, jednostavno je prekratko vrijeme. Kada govorimo o brizi za naše starije sugrađane, sve je veći problem domova umirovljenika. Slučaj tragedije u Andraševcu je pokazala što se zapravo događa. Mjesta u gradskim domovima, državnim domovima, uvjetno rečeno, nema dovoljno. Treba li graditi domove ili na koji način organizirati skrb o starijima? Opet se dolazimo da trebamo razdvojiti javno od privatnoga i da bi tu država trebala podmetnuti svoja leđa i mi smo društvo koje je starije. Više one definicije obitelji gdje su baka, djeda, otac, majka i djeca gdje svi žive zajedno, gdje se svi brinu o svakome, to nažalost takav tip obitelji nestaje u Hrvatskoj i mora se gledati u budućnost, a to znači da treba izgraditi što više mjesta u staračkim domovima, da starost koju zaslužite, da i odživite dostojno, a ne da završite na ulici ili da se nema ko brinuti o vama. Ja osobno i Stranka Demokrati smo uputili jedan prijedlog zakona o domovima umirovljenika, jer sada imate problem da su domovi umirovljenika u vlasništvu Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, jer ih je ono gradilo onih davnih vremena kada je mirovinski bio vrlo jak. Evo jedan primjer da je mirovinski zavod imao na računu sredstava za 3 puta isplati mirovine, ali za 3 godine, ne godišnje, nego 3 puta godišnje mirovine za isplatiti, da su se gradili domovi, a osnivač domova umirovljenika i onaj koji se brine je županija, odnosno grad. Prema tome, očito da je tu problem. Mi smo predložili da država zakonom, odnosno Sabor, vlasništvo sa Zavoda za mirovinsko osiguranje prebaci onome ko i upravlja tim domovima kako bi mogli dobiti sredstva iz Europske unije za podizanje energetske učinkovitosti. I država mora napraviti plan toga, ne smije se dopustiti ova stihija jer u nekim domovima umirovljenika u privatnom vlasništvu stvarno su uvjeti jako dobri, ali u nekima su katastrofalni. Rekli ste da ste predložili prijedlog zakona. Koliko vaših zakona čeka na raspravu i kakve su im šanse da budu raspravljani do kraja mandata? Jedan od zakona koji smo predložili je i zakon o prekidu trudnoće, gdje smo pokušali HDZ-u i ministru Kujundžiću ukazati na to da Hrvatska mora dobiti jedan moderan zakon i da u tom zakonu treba vrlo jasno definirati kada se može prekinuti trudnoća i da se omogući svima u Hrvatskoj da imaju pravo na besplatnu kontracepciju, a ne da ju morate plaćati, i da imate pravo na besplatni prekid trudnoće, da možete birati da li ćete takozvani kemijski koji je za ženu puno bolji i što se tiče reproduktivnog zdravlja, a ne samo da možete imati kirurški. I tu smo također vrlo jasno se dotakli pitanja prigovora savjesti koji je uzeo maha u Hrvatskoj. Kolege ginekolozi imaju epidemiju prigovora savjesti. Mi smo tada u tom zakonu koji HDZ još ne želi staviti na dnevni red rekli da bolnica je dužna osigurati taj vid zdravstvene zaštite da svaka žena ima pravo na prekid trudnoće dakle u najbližoj bolnici koja ima ginekološki odjel, a da se kolege ginekolozi kod zapošljavanja moraju izjasniti da li imaju priziv savjesti, a ne da im se to desi nakon godinu, dve ili 3. Evo, u zadnjoj smo minuti, očekujete da će to doći na raspravu do kraja mandata? Pa ja se nadam da imamo tu poslovničku mogućnost da skupimo potpise, tu će vjerojatno i kolege iz SDP-a nam dati ruku i još jedno 4 ili 5 mojih zakona čeka, odnosno zakona Stranke Demokrati čeka na dnevni red. Evo, bilo je to sve u emisiji Oporbeni zarezi u kojoj nam je gost bio predsjednik Demokrata Mirando Mrsić. Hvala što ste došli. Hvala vama. Emisiju su ostvarili Krunoslav Vrbanović, Miroslav Šep i ja sam Sanja Rabuš.
Gabuzin Pavić. Do slušanja.